bosanski trkač. Svakoga dana, vedra ili mrka, kroz Bosnu moju vodi se trka. 4 staze, svaka se vidi, na svakoj trkač količe prije. Na prvoj stazi djevojka una, vječito mlada, znana iz Buda, kičena cura iz Martin Broda, nakriću sijao zelena voda, uzela zalet sa ličkih čuka od strmih stijena štrbačkog buka. Niz drugu stazu juriša hučno, veselo momče, smjelo i bučno, ponosni vrbas lakoga hoda, planinac vrbas, ledena voda, pod njenom snagom klisura puca, zlančano zrnce na dnu svjetluca. Na trećoj stazi sunčano sjeva, žuborna Bosna careva. Gore joj oči jutarna rosa, u pjeni šumnoj zelena kosa. Vije se igra kroz gore hita, nemirna, bistra i ponosita. Na krajnjoj stazi prepreke mrvi, djevojka crna, gorštačke krvi. S kamena kraja mrkih daljina, vječito tužna studena drina. S hukom se ruši, ne pjeva ništa, pomamno juri kroz razbojišta. Na krajnjem cilju u jutra plava, trkače prima pospana Sava. Zeleni od Neretve rijeke nigdje nema. Kroz kanjone ona teče, Jadranskom se moru sprema. Od najljepših šuma naših dobila je zelen znamen. Do Jadrana teci lijepa, kao smarag Dragika. Zemlja Bosna ima jedna zemlja moja. O njoj ljetna trava rosna, svakom topli dom je dala, to je naša zemlja Bosna. Kud god krenem, ti si sa mnom, misao me tvoja prati. Kad se vraćam, ti me čekaš, kao otac, kao mati. Zemlja moja puna sjaja, rodnih polja bistre vode. Zemljo brda, zemljo mora, zemljo mira i slobode. Stolac. Nad rekama i striječci tajnu znaju, što se u stolcu mudrost i znanje rađaju. Brčko, naša riječna luka, o Savi lađe plave, ploćemo i mi, Brčko nas toplo zove. Dovoljno je reći Bihać i Una, oko od ljepote igra, a duša ti puna. A kad god u krajini vjetar da puše ili duva, obraz domovine čisti, krajišnik će da čuva. Goražda, lijepog je lica, čisto srce ima, i široku dušu se prohanja svima. Sredalinku pjesmu pjeva, narod mi je blaga, zaljubila se u njegovine, djeca moja draga. Sarajevo. Sarajevo moje dično, tebi nema ništa slično. Pjesnik reče, planine te grle, svi puti u te vodi. Ko te vidi ne može da odi. Bosanski brod. Kapija Bosne, Sava mu se smije, po njoj plovi, a mako se nije. Naftu ima i njome baklje pali, za čitav istok ne bi ga dali. Pod vjetrenicom sve Bosninog toka, čuvamo ju kao zjenicu oka. Čelično se volja ovdje kali, pozdravimo je prijatelji mali. Priroda je ovdje našla način da nam pokloni najvažniji začin. Ovdje niko ranu ne soli, svaki čovjek se dušom voli.